Dobar dan svim sudionicima i organizatorima Clio Festa kojima se ujedno zahvaljujem na pozivu na sudjelovanje. Ja sam Jelena Petković i zaposlena sam kao muzejska pedagoginja u sklopu projekta Living Castles u Gradskom muzeju Varaždin. Gradski muzej Varaždin sudjeluje kao jedan od partnera u projektu Living Castles, punog naziva Mreža živih dvoraca kao oblik održivog turizma za očuvanje i promicanje kulturnog nasljeđa, zajedno sa 7 drugih partnerskih ustanova iz sjeverozapadne Hrvatske i Slovenije od listopada 2018. godine. Cilj projekta jest očuvanje i vrednovanje 7 dvoraca uključenih u projekt, razvoj zajedničke prekogranične turističke ponude te uvođenje inovativnih projektnih aktivnosti u predstavljanju kulturne baštine. U sklopu projekta Living Castles u Gradskom muzeju Varaždin snimili smo 5 filmova kratkog trajanja, povijesnih tematika koji posjetiteljima dočaravaju prošla vremena i pokušavamo približiti posjetiteljima zanimljivosti iz prošlosti ne samo grada Varaždina, već i same utvrde Stari grad. Teme snimljenih filmova su vlasnici Staroga grada s prikazom 8 najpoznatijih varaždinskih župana, varaždinski cehovi s naglaskom na kovački ceh, te filmovi Ljubav lajtnanta Milića, koncert u Starome gradu, te Od alkemije do ljekarništva. Za potrebe snimanja filmova korišteni su povijesni izvori i literatura dostupna u našoj muzejskoj knjižnici, dok smo za film Ljubav lajtnanta Milića kao inspiraciju koristili istoimenu pripovjetku Ksavera Šandora Đalskog. Filmovi će se uskoro prikazivati na tabletima u stalnom postavu u utvrdi Stari grad, a do tada vas pozivam da ih pogledate u sklopu Clio Festa. Uživajte! Prvi spomen varaždinskog župana Bele, koji je vršio svoju dužnost u vrijeme hrvatsko-ugarskih kraljeva, nalazimo u ispravi potvrđenoj od kralja Bele III, koja je ujedno i najraniji pisani dokument u kojem se spominje Varaždinska županija. Tada najvjerojatnije tek zemljani i drveni bedem, utvrda je podignuta iz strateških razloga na raskrsnici važnih putova kao kontrolno mjesto za ubiranje prihoda od trgovine. Grofovi Celjski postaju vlasnicima Varaždinskog Starog grada u 14. stoljeću i ostaju sve do ubojstva Ulrika II, posljednjeg člana ove moćne velikaške obitelji. Pisana kronika Celjskih iz 1446. godine govori o opsežnim građevinskim radovima na utvrdi, čiji su rezultat najsačuvaniji gotički elementi u sjevernoj Hrvatskoj, kao što su kamene profilacije, klupe te gotički rebrasti svod. Ivaniš Korvin bio je hrvatski ban čak u 2 navrata za stalnih ratova s Osmanlijama. Izvanbračni sin slavnog hrvatsko-ugarskog kralja Matijaša Korvina obnašao je mnoge visoke državničke poslove. Ivaniš i njegova žena Beatrica, rođena Frankopan, pripadnica jedne od najmoćnijih hrvatskih plemićkih obitelji, živjeli su u Hrvatskoj na svojim posjedima i u narodu su ostali zapamćeni kroz legende. Austrijski vojskovođa i zemaljski kapetan Štajerske Ivan Ungnad postaje vrhovnim kapetanom hrvatske slavonske granice, vlasnikom Starog grada i velikim županom Varaždinskim. Dotadašnju gotičku tvrđavu pregradio je, sukladno novom načinu ratovanja s upotrebom artiljerije, u modernu renesansnu fortifikacijsku utvrdu, takozvani Wasserburg, što u prijevodu znači utvrda okružena vodom.
Kao otvoreni sljedbenik reformacije bio je razriješen svih dužnosti. Toma II. Erdedi bio je grof, velikaš i hrvatski ban koji je cijeli svoj život posvetio borbama protiv Osmanlija. Istakao se kao veliki vojskovođa i pobjednik u bitkama, među kojima je najslavnija ona bitka kod Siska 1593. godine. Oženio je Anu Mariju Ungnad, kćer dotadašnjeg vlasnika staroga grada Krste Ungnada, čime Erdediji postaju vlasnicima staroga grada kroz naredna stoljeća. Godine 1607. imenovan je nasljednim varaždinskim županom i kapetanom grada Varaždina. U istočnoj kuli uredio je kapelicu posvećenu Svetom Lovri. Ivan Nepomuk II. Erdedi obnašao je brojne visoke časti u Habsburškoj monarhiji i Varaždinskoj županiji. Bio je veliki župan Varaždinske županije kojoj je darovao njezinu prvu poznatu zastavu. Bio je sklon glazbi te je po uzoru na druge pripadnike aristokracije financirao najprije omanji orkestar s kapelnikom, a zatim i opernu družinu i orkestar. Ivan Nepomuk III. Erdedi djelovao je u nemirno vrijeme oblikovanja političkog života u Hrvatskoj, stvaranja prvih političkih stranaka i velikih političkih borbi između narodnjaka, Mađarona i pristaša centralne vlasti u Beču. Njegova sačuvana deviza "Ako ne možemo kako hoćemo, a mi ćemo kako možemo" govori o političkom konformizmu i nezamjeranju centrima moći u Beču i Pešti. Leopold IV. Erdedi posljednji je vlasnik utvrde i posljednji Erdedijevac koji je živio na starogradskom posjedu. Poput ostalih pripadnika plemstva toga razdoblja, zadesila ga je nesreća eksproprijacije, to jest oduzimanje starog grada iz privatnog vlasništva i predavanje državi. S njim simbolično prestaje razdoblje plemića i započinje novo, muzejsko razdoblje. Od 16. do kraja 19. stoljeća u Varaždinu djeluju cehovi. Ceh je udruženje obrtnika iste vrste djelatnosti sa zadaćom zaštite interesa obrtnika, kao što su bolji uvjeti rada, sporazumno dogovorena cijena proizvoda, odlazak na sajmove ili pak briga o članovima ceha i njihovim obiteljima u slučaju bolesti ili smrti obrtnika. Smatra se da je ceh brijača, ranarnika i kupalištara najstariji varaždinski ceh, nakon čega se pojavljuje zajednički ceh krznara, uzdara, sedlara, kopljara, štitara i lučara. Do kraja 16. stoljeća uspostavlja se ceh krojača, postolara, tkalaca, lončara i mesara, a od 17. stoljeća cehovski se organiziraju zlatari, kovači, gumbari, klobučari i pekari. Najvažniji cehovski inventar, škrinja, obično je bila ukrašena insignijama ceha, a u njoj su se čuvale povlastice, novac, zapisnici, pečat,
cehovska tablica i vrč. Svaki je ceh imao i svoj cimer i cehovsku zastavu na kojoj je uz atribute obrta bio prikazan i svetac zaštitnik. Na njegov blagdan majstori su se okupljali u kući ceh meštra oko otvorene škrinje. U ceh je kao majstor mogao ući onaj kome je ceh priznao vještinu dotičnog zanata i nakon što je u cehovsku blagajnu uplatio potreban iznos. Naukovanje za majstora trajalo je 3 do 5 godina. U 19. stoljeću uz nauk u radionici naučnici su učili čitati, pisati, crtati i računati, te su dobivali poduku iz vjeronauka. Nakon završenog školovanja dobili su naukovni list i postali pomoćnici ili djetići. Daljnja znanja i vještine stjecali su trogodišnjim vandranjem ili učenjem zanata kod raznih majstora diljem kraljevstva, nakon čega su se vraćali u rodni grad i polagali majstorski ispit, čime su stekli pravo ulaska u ceh. Razvojem gospodarstva i industrijske proizvodnje cehovi su obrtnim zakonom ukinuti 1872. godine.